centar svijeta. Da, na primjer, gledaš sa Marsa iz nekakvog tajnog ugla, vidio bi da je Zemlja koji svaka druga kugla. Kad je tako, onda ovdje pokraj ovog malog svijeta mora biti, šta mislite? Pa naravno, centar svijeta. Nizina je u nizini, visina je u visini, daljina je u daljini, a cvijet lijepo u sredini. A i tamo, kraj stazice, gdje se mravi kroz travu šeta, i tamo bi mogao biti, ko, pa zna se, centar svijeta. Nizina je u nizini, visina je u visini, daljina je u daljini, a cvijet lijepo u sredini. Eto tako, prosto divno, šta tu ima da nam smeta? Niko nije mačiji kašalj, već je svako centar svijeta. Ivica Vanja Rurić.